Mnogi su komentirali proteklih tjedana kako bi bilo dobro da imamo fact-checking, odnosno provjeravanje činjenica uživo za vrijeme predsjedničkih debata, kao što to imaju neke države. Naravno, u Hrvatskoj je to čisto logistički iznimno teško izvesti, ali za provjeravanje činjenica brinu se kolege s portala Faktograf, koje su proteklih dana provjeravale izjave kandidata nakon debata. A sve je pratio i naš Hrvoje Krešić. Hrvoje, imaš li ti dojam da nekad u debatama se pojavi toliko novih izrečenih stvari, novih izjava, da jednostavno ne stignemo sve popratiti i da neke neistine prođu onako samo mimo javnosti? Mislim da je riječ neke, Ivane, eufemizam. Mislim da brojne riječi, činjenice izgovorene ne samo u debatama, nego i u kampanji, pa i općenito u političkom životu u proteklih nekoliko godina su u najmanju ruku upitne vjerodostojnosti i čitav jedan politički žanr, novi ako to tako možemo reći, upravo polazi od pretpostavke da što više neistina izgovori, što bolje za tebe. Najbolji primjer je naravno američki predsjednik Donald Trump. Stradaju li zaista činjenice prve u kampanji? Razgovarat ćemo, kao što si sam rekao. Moja gošća je novinarka Faktografa Sanja Despot. Sanja, dobro večer. Dobro večer. Dakle, prvo pitanje. Vi ste radili analizu i jedne i druge debate i provjeravali činjenice. Sad, možda će zvučati smiješno što ja kao novinar to pitam, to je naš posao, ali evo da pitamo to ipak još jednom, zašto ste provjeravali činjenice? Da, zato što je to naš posao. Nekako je slika ostala nakon prve debate da je rezultat izjednačen, odnosno da je predsjednica pobjedila ili nije napravila veći gaf i da je Milanović pobjedio jer je do neke mjere ipak suzdržavao svoj karakter, ali samo do neke mjere. Svi su u startu krenuli pričati o dojmovima. Bolje je bila predsjednica, bolje je bio izazivač. Međutim, ono što smo mi računali da bi trebali stvarno obraditi je o čemu su oni zapravo pričali tih gotovo 2,5 sata. I onda smo hladno izolirali tvrdnju po tvrdnju koju su govorili i nekako došli do zaključka da je po činjeničnoj točnosti prevladavao Zoran Milanović. Kao što se vjerojatno sjećamo, u toj prvoj debati Kolinda Grabar-Kitarović je na početku inzistirala sa uspješnošću Sanaderove vlade. Čak do toga da je u jednom trenu ustvrdila da bi u vrijeme Sanaderove vlade da smo imali bolje uvjete za uvođenje eura nego što ga imamo danas. Možda se o prvoj Sanaderove vladi može naći masu pozitivnih karakteristika jer je naprosto ekonomija i u okruženju rasla. Međutim, druga vlada Sanader-Kosor je zemlju uvela u recesiju i napravila rupu u proračunu, a ona je uporno ostajala uz tvrdnje da je ta vlada bila bitno bolja, a onda je došla vlada Zorana Milanovića koja je sve uništila. Mislim, vlada Zorana Milanovića je bila opterećena recesijom i vrlo lošim ekonomskim pokazateljima, ali je prema kraju se ipak popravljala, što predsjednica nije uzela u obzir, nego inzistirala na tvrdnji. Ali ono što je ukupni dojam je da kandidati dođu pripremljeni sa svojim tezama i bez obzira na činjenice i bez obzira na razvoj debate, oni te svoje početne teze s kojima su došli ponavljaju. Jeste li uspjeli baciti oko, da to tako kažemo, na sinoćnju debatu? Je li sinoćnje stanje stvari drugačije? Da. Sinoćnje stanje stvari je bilo drugačije, pa moglo bi tako reći, na dva načina. Prvi je, ako pričamo o Zoranu Milanoviću, on je ovaj put ipak malo bolje kontrolirao svoj karakter i bolje se ponašao prema protukandidatkinji. Što se tiče predsjednice, ona je ovaj put imala više točnih podataka nego s čim je došla u prvu debatu. Međutim, slabo je se to isplatilo s obzirom da je napravila tu katastrofalnu pogrešku objašnjavajući da se proračun ne puni iz poreza i da je to neka zastarjela metoda koju još samo primjenjuju neke zaostale zemlje. Pa smo mi tako recimo u našem današnjem fact-checkingu ilustrirali, mada vjerojatno nije ni potrebno ilustrirati, da se i njemački proračun puni iz poreza, Njemačka se vjerojatno ne može smatrati baš nekom zaostalom državom. Znači, do neke mjere su podaci bili točni,
Ali ono što karakterizira jednog i drugog kandidata je da kad oni krenu sa nekim točnim podatkom, oni izvuku samo dio koji im ide u korist, a dio kojim zapravo i nije tako povoljan, zaborave spomenuti. Tako je, na primjer, sad predsjednica u ovoj debati rekla da je nakon njenog posjeta Kini dramatično narasao hrvatski izvoz u Kinu, što je istina. Da sad ne ulazim u to koliko je ona mogla kao predsjednica utjecati, a koliko je to stvar vlade. Međutim, je zaboravila spomenuti da je i uvoz iz Kine dramatično narastao. I to je općenito način kako političari uvijek govore. Izvuku dio kojim ide u korist, a potpuno zanemare i zaborave dio kojim ne odgovara. Koliko raste važnost fact-checkinga, činjenica da govorimo o provjeravanju činjenica i važnosti provjeravanja činjenica, a novinari smo i bavimo se novinarstvom, dovoljno govori sama za sebe. Dakle, da se to razvilo kao poseban žanr danas, da imamo fact-checking, provjeravanje činjenica kao poseban dio novinarstva. Fact-checking bi trebao biti sastavni dio svakog dobrog novinarstva, ne samo ono što u užem smislu zovemo istraživačko novinarstvo, nego svakog novinarstva. Međutim, s vremenom i s propašću medija, tradicionalnih medija i ono jačanjem društvenih mreža, gdje je zapravo svaki pojedinac mogao staviti bilo koju svoju istinu i proširiti preko mreža, izolirala se ta neka disciplina koja zapravo novinarstvo vraća nekim svojim korijenima. Prvo provjeri činjenicu, pa onda o tome piše. Sad, malo to zvuči zastrašujuće da to mora biti posebna disciplina, to ste dobro primijetili, ali tako je. Znači, prije par godina je to fact-checking, odnosno provjera točnosti informacija, jako poprimio maha globalno. Najprije, ja bih rekla, je tome doprinjao izbor Trumpa za predsjednika. Međutim, sad točne koristi gdje ćemo na kraju završiti, zapravo ne usuđujem se prognozirati, jer se nekako pokazuje da bez obzira koliko ti dokažeš da je nešto istina ili laž, ljudi ostaju pri dojmu kojeg su emocionalno nekako prigrlili i prije nego su saznali što je. Večeras ćemo imati posljednju debatu. Koliko bi bilo teško organizirati i koliko bi eventualno moglo utjecati na način kako gledatelji doživljavaju te kandidate, kada bi se recimo nakon svakog segmenta, recimo nakon 10-20 minuta rasprave o vanjskoj politici, prikazao rezultat koliko je tu bilo izrečeno činjenično točnih, odnosno netočnih tvrdnji i koliko bi to bilo komplicirano za organizirati? Mi ćemo probati večeras ići live sa provjerom točnosti, prije svega zbog toga što u ponoć nastupa izborna šutnja i rezultati ove zadnje debate će biti živi zapravo svega nekih 2 sata, možda i manje od toga. Zato smo se odlučili na ovaj korak i ono, pozivam sve da nas prate, vidjet ćemo koliko ćemo biti uspješni. Automatski fact-checking je nešto što se inače vani radi. Recimo, Full Fact britanski je poznat po tome, ali su uvjeti sasvim drugačiji. Oni, recimo, imaju vrlo pregledne i vrlo lako pretražive baze podataka javnih vlasti, što mi nemamo. Tako da im je sve puno lakše i brže i dostupnije nego što je nama. To ono jako olakšava cijeli proces, ključno je za cijeli proces. Plus, tu je bitno dosta i dužina postojanja nekog medija, odnosno arhive koju ima, a mi evo ne postojimo baš tako dugo, neke 3 godine, pa se zato ne možemo mjeriti, ali daćemo sve od sebe. A mi ćemo vas pratiti. Hvala Sanja i nadamo se da će činjenice igrati veću ulogu ne samo u ovoj kampanji, nego naravno i u svakoj drugoj i u političkom životu, jer bi nekakav ideal, nekakva temeljna pretpostavka demokracije trebala biti da dobro obaviješteni građani na temelju točnih činjenica donose odluke o svojim životima. Hvala ti Hrvoje, hvala i tvojoj gošći. Naravno, pridružujemo se pozivu, evo čuli smo u N1 programu da u Faktografu, na portalu Faktograf, namjeravaju večeras uživo fakt čekirati, odnosno provjeravati činjenice za vrijeme debate na Novoj TV. Bio je ovo naš Hrvoje Krešić.